Večeras u dnevniku donosimo. Za uređaj koji glavu čuva zna tek neznatan broj hrvatskih građana, a najkorisnije za umirovljenike i djecu. Iako zajedno u koaliciji sa lokalne razine nikako da se IDS složi sa SDP-om, vladajuća istarska stranka smatra da bi eventualno povećanje PDV-a dodatno destimuliralo i onako posrnulo hrvatsko gospodarstvo. Bez praćenja modernih trendova u marketingu nema napretka, važno je biti ukorak sa Europom, poruka je znanstvenika i marketinških stručnjaka sudionika Cromar Kongresa. Porno industrija zavladala je svijetom i snažno utječe na živote ljudi. Potrebno je više pažnje posvetiti seksualnoj socijalizaciji mladih i više istražiti taj problem, poručio je sa današnjeg prepunog predavanja na Filozofskom fakultetu sociolog Stulhofer. Nakon uspješnog festivala filmova o ekologiji i zdravom životu, Ekološko-socijalni forum nastavlja svoju aktivnost nizom zanimljivih zelenih projekata. Hospital Days posjetilo 350 sudionika iz Hrvatske i regije, profesionalaca i stručnjaka s područja informatike i zdravstva. Maturantima srednje talijanske škole Dante Alighieri u Puli, rektor Tršćanskog sveučilišta, održao predavanje u kojem je predstavio studijske programe svoga sveučilišta. Predstavljeno književno djelo sveučilišne profesorice Danijele Bačić-Karković, knjiga koja je prema riječima autorice različita od drugih i konačno, nakon dugog čekanja, spremna za čitanje. Udruga za promicanje kulture i znanosti te očuvanja hrvatske tradicijske baštine Hitan slučaj i ove godine tradicionalno organizira humanitarnu akciju Volim Istru. Prikupljenim će sredstvima kupiti neophodne medicinske aparate za potrebe kiruške gastroenterološke ambulante Pulske opće bolnice. Starije osobe koje žive same jer su domovi skupi ili zato što žele živjeti u vlastitom domu, više ne moraju strahovati. Ono što je u Europi i svijetu postalo već odavno, kod nas je tek u povojima. Telecare je pružanje usluge putem telekomunikacijskih sustava. To je pomoć osobama telekomunikacijskim putem, sastoji se u nekoliko segmenata. Uređaja kod krajnjeg korisnika i nekakvog monitoring centra negdje smještenog. Uređaji se vani koriste, recimo u Londonu, u visini od 5% ukupnog stanovništva, dok u Hrvatskoj ne možemo govoriti uopće o 0,0 nekoliko postotaka. Kada bi mi, recimo u Hrvatskoj, samo 5% stanovnika zbrinuli na taj način, mi bi zapravo oko 200.000 korisnika naši na taj način zbrinuli, osigurali, znači dali im jednu privatnu sigurnost u svom vlastitom domu. Znači, usluga je namenjena korisnicima koji žive sami, koji zapravo brinu o sebi. Kad žive sami, sigurno se susreću sa nekakvim stvarima, a to je strah, a znamo da je strah najveći životni neprijatelj, da se mnogo umire od straha. Na ovaj način ljudima smo omogućili da u trenutku kad im se bilo što dogodi, kad padnu na stepenicama, u kući, zabole ih kičma, leđa, ne mogu se pomaknuti, netko lupa na vrata, upalila se nekakva instalacija, struja. I tog trenutka vi niste mogućnosti zvati neke druge hitne službe, vi se morate predstavljati, ja sam taj, živim u toj ulici itd. Onda policija, vatrogasci provjeravaju da li to istina i prođe određeni 5-10 minuta dok intervencija stiže. Na ovaj način, vi u tog trenutka morate jednostavno u nekoj brzini pritisnuti nekakvu SOS tipku na uređaju koju nosite kod sebe, da li na zapešću ruke, da li oko vrata, znači pritisnete. Tog trenutka, u roku par sekundi, poziv dolazi u taj monitoring centar koji je smješten kod nas. Tog trenutka mi začujemo glas osobe, vidimo na monitoru o kojoj se ime i prezime osobe koje se radi, zato što je prethodno na svaki naš korisnik unešen u nas u bazu. To je zapravo aparatić koji glavu čuva, a sustav je koncipiran tako da je nemoguće da poziv ne bude zaprimljen i da odgovor ne uslijedi u roku od 10 sekundi, a slučajeva ima raznih. I nama dođe poziv, a nema s druge strane nikakvog odgovora. Tog trenutka znamo da je možda u zadnjim trenucima osoba pritisnula i radimo jednu najbržu moguću intervenciju. Zovemo prvog susjeda, nekoga koji ima ključ, jer smo to ranije dogovorili. I on skokne u kuću, provjere šta se događa i na taj način smo najžurnija pomoć na svijetu koja može biti. U Hrvatskoj je tek oko 1000 korisnika, od čega njih 200-tinjak ima sufinanciran program od strane Europske unije. Mislim da ta svijest još uvijek u Hrvatskoj nije došla na taj nivo, ljudi prvo ne znaju šta je to, ljudi se danas svašta prodaje pa ljudi ne vjeruju taj dio i mora se taj dio malo proširiti, ljudi moraju vidjeti jedan kod drugoga, znači mora se prodavati od usta do usta, odnosno od korisnika do korisnika, znači moramo približiti korisnicima, zato mi pripremamo nekakve promotivne akcije da ljudima poklonimo neke stvari, idemo kroz udruge umirovljenika itd. A uređaji su pristupačniji od doma za umirovljenike, pa i zanimanje potencijalnih korisnika u porastu. Naša usluga uz uređaj je praćenje mjesečno oko 100 kuna plus PDV, ovisno o uređaju. A da plaćate dom,
puno vas više košta. A ovako ste sigurni u svom domu. Najjeftini uređaj je 1000 kuna, a plus još 120 kuna mjesečno i 24 sata na vas motre, a uređaj je zapravo koristan svima. To mogu i mladi imati. Možete vi imati uređaj za, ne znam, mlade ljude koji rade, možete imati za planinare, za nautičare, jer imate uređaje koje nisu vezani za telefonsku liniju, nego na GSM karticu ili na satelitski. No uglavnom su uređaj kupili roditelji za sigurnost svoje djece. No tko zna da su ovi uređaji više u opticaju, možda bi neke stvari iz hrvatske prošlosti drugačije izgledale. Nesretan slučaj sa Antonijom, da je imala uređaj kod sebe bilo kakav, imali bi signal gdje se pojavio zadnji, znalo bi se nešto i otkud krenuti i tražiti na koji način. A ovako, ne zna se. Danas djeca izlaze na sve kasnije i sve mlađi. I poželjno bi bilo da i roditelji znaju gdje su im djeca i da mogu za čas biti s njima u vezi. Danas oko podne na dionici brze ceste A7 Hreljin Križišće, 500 metara od tunela Burlica, dogodila se prometna nesreća u kojoj je sudjelovalo 10 vozila, među kojima 2 kamiona, 7 automobila i vozilo hitne pomoći. Vozila su se kretala u smjeru Krka. U nesreći je ozlijeđeno nekoliko osoba, a promet je bio preusmjeren na čvor Hreljin. To je danas u sjedištu IDS-a u Puli poručio potpredsjednik stranke Boris Miletić. U IDS-u su svjesni problema sa ogromnim manjkom u državnoj kasi, ali drže da je povećanje PDV-a krajnja mjera koju bi vlada trebala primijeniti. Pritom su iznijeli svoje prijedloge kako napuniti proračun. Tu prvenstveno mislimo na stavljanje u funkciju državne imovine. Evo, na području grada Pule imamo toliko devastiranih, praznih, bivših vojnih područja koje mogu biti u funkciji razvoja, investicija, otvaranja novih radnih mjesta. I s druge strane, ono što je za IDS izuzetno bitno i što je sadržano u planu 21, to je dakle decentralizacija Hrvatske. Mislimo da bi sve ono čime bi regionalna i lokalna samouprava moglo upravljati, da bi to dalo puno više efekata nego kad se to radi iz centra, dakle iz Zagreba. Evo, nedavno smo mogli vidjeti primjer Vile Idole, koja je isto tako državna imovina, devastirana, a neovisno tome što smo više puta tražili da se ona dodijeli lokalnoj zajednici kako bi se mogla staviti u funkciju, evo, još za to nema odgovora. Prema tome, nove investicije, decentralizacija, to je put izlaska iz krize, a povećanje porezne presije može samo destimulirati potrošnju, destimulirati eventualne potencijalne investitore. U IDS-u drže promašenom i politiku službenog Zagreba o upravljanju poljoprivrednim zemljištem. Uz napomenu da u Istri nije dodijeljen gotovo niti jedan centimetar kvadratni državnog poljoprivrednog zemljišta poljoprivrednicima koji bi ga željeli obrađivati. Miletić smatra štetnom i najnoviju vladinu odluku o ukidanju poticaja na stambenu štednju. Renomirani marketinški znanstvenici i stručnjaci iz Hrvatske i inozemstva kroz znanstvene su se rasprave na tradicionalnom Kromar kongresu pozabavili promicanjem marketinških znanja. Jedna od onih grana ili područja gdje izuzetno zaostajemo u Hrvatskoj, iako mene kod dekana fakulteta za menadžment u turizmu i ugostiteljstvu pitate, onda baš u turizmu jako zaostajemo, pa evo i HTZ upravo zadnjih mjeseci intenzivno radi na promidžbenost, čak i reorganizaciji cijelog sustava da se okrene marketingu više. Kolika je važnost samog kongresa i teme potvrđuje i interes sudionika. Po našoj procjeni veliki značaj, pa za cijelu Hrvatsku, a za naš fakultet posebno, iz jednostavnog razloga što od naredne akademske godine fakultet u Opatiji po prvi put i kao jedini u Hrvatskoj otvara jedan posebno novi program pod nazivom Marketing u turizmu. Taj je program već sada u akreditaciji i mi vjerujemo da ćemo na ovom skupu naići na puno onih koji će podržati takvu našu ideju, a što je još važnije, koje će nam pomoći u realizaciji tog programa. Riječko sveučilište dalo je veliki doprinos uspješnosti skupa. Bez marketinga nema ni proizvoda. U današnje doba, kada informacije jako brzo kreću, kada je tržište postalo globalno, dakle svi se natječu na nekom svjetskom području,
tržišta, bez obzira o čemu se radi, da li je to obrazovanje ili je to trgovina ili je to plasiranje nekih proizvoda, jasno je da treba doći do kupca, da treba doći do klijenta, da se treba prezentirati i brendirati. Marketing je po meni sve važniji i važniji. Rektor redovito prati europske marketinške trendove i kretanja. Vidim da se razvijaju novi koncepti marketinga, da se itekako u marketingu uključuju najnovije znanstvene spoznaje, prije svega vezane uz prilagodbu mozga, ljudski način razmišljanja, i poznato je da sad najveći marketinški stvaraoci u stvari promišljaju transmedijski koncept marketinga, to znači korištenja svih mogućih medija za plasiranje informacija i za stvaranje percepcije i stvaranje stava. A marketing je prisutan svuda oko nas. Kakva je zapravo njegova uloga? Marketing u dinamičkom okruženju je zapravo pravi odraz onoga što marketing danas je, jer doista je dinamičan u svakom svom smislu riječi, i jedino što je zapravo konstantno je to da se mijenja. I mislim da je ovaj kongres jedna izvrsna prilika, pogotovo za nas mlade znanstvenike, da provjerimo nekakve svoje hipoteze i nekakve svoje istraživačke pretpostavke i suočimo ih zapravo sa znanstvenom javnošću, ali i sa onim što se događa u marketinškoj praksi. Kongres je kvalitetno prezentirao i dao potporu snažnoj aktivnosti marketinga u društvu i njegovom djelovanju. Marketing je toliko širok pojam i teško se zapravo usmjeriti samo na jedno određeno područje marketinga. Upravo ovakav kongres pomaže najviše nama, mladim znanstvenicima koji se bavimo promišljanjem marketinga, na koji način možemo primijeniti sve stavke, sve aktivnosti koje iznosimo svojim radovima u praksi. Mislim da je ovaj kongres zanimljiv i ljudima iz prakse, iz tog razloga budući da gledajući teme sesija, gledajući teme samih radova, vidimo da oni zapravo prate gospodarske cikluse u praksi. Organizatori kongresa i svi sudionici složni su da je u potpunosti uspio, te pritom dokazao kako predstavlja mjesto transfera znanja i interakcije između akademske i gospodarske zajednice. Pornografija i seksualna socijalizacija mladih, teme su o kojima je na Filozofskom fakultetu svoja iskustva i rezultate istraživanja podijelio poznati sociolog. Predavanje je bilo zamišljeno da prikaže jednu seriju istraživanja koje je moj tim radio zadnjih 7-8 godina, bavajući zapravo pitanjem koliko, da li je i u kojim slučajima pornografija štetna, odnosno da li je pornografija povezana sa nekim negativnim ishodima u životima mladih ljudi. Zašto to? Primarno zato jer zapravo sve više i više povika ili uzbuna da pornografija, koja je danas sve prisutna na način koji nije bila nikad prije, može imati upravo to, a to je negativni utjecaj na živote mladih ljudi. Što su pokazala dosadašnja istraživanja? Rezultati porazni kad je riječ o pornografiji i njenoj prisutnosti u društvu. Naša istraživanja zapravo ne pokazuju da postoje neki sistematski negativni utjecaj pornografije, ali jako puno toga još ostaje, i tu postoji zapravo jedna suradnja našeg tima sa kolegama u Nizozemskoj i osobito Danskoj, gdje zapravo se svi bavimo istom stvari, te pokušavamo zapravo odgovoriti na tu jednu zabrinutost koja postoji. I naravno sa idejom da ako se ustanovi nešto problematično, da onda su potrebne edukacijske intervencije, drugim riječima potrebno je inkorporirati neke sadržaje obrazovanja mladih ljudi koji će im pomoći da se snađu u svijetu koji je zapravo prenapućen seksualnim sadržajima i izvan pornografije, a kamoli kad je pornografija u pitanju. Organizatori zadovoljni kao i studenti. Na mnoga su pitanja i nedoumice dobili odgovore od stručnjaka. Vjerujem da je ovo tema o kojoj bi trebalo raspravljati, i ne samo što se tiče pornografije kao eksplicitne prezentacije takvih sadržaja, nego zapravo i puno implicitnih stvari koje se pojavljuju u našim medijima kroz reklame, kao nešto što prodaje proizvode. A može možda ostavljati možda ne ovoliko snažan utisak, ali i neke blaže efekte ipak dugoročno imati. Pa ja mislim da je to nešto o čem se svakako treba jako puno pričati, jer kao što je profesor istaknuo, ja apsolutno se slažem, pornografija doista postaje sve prisutnija u našem društvu, sve raširenija, sve dostupnija mladima. Mislim da budući se nalazim na Filozofskom fakultetu, da u prvom koraku to treba krenuti sa edukativno-obrazovnih ustanova i o tome educirati mlade.
Poruka je jasna, moraliziranje treba zamijeniti znanstvenim istraživanjima, kako bi se lakše i kvalitetnije razumio mogući utjecaj pornografije na seksualne živote mladih. Od 15 točaka iz programa Ekološko-socijalnog foruma nekoliko je vrlo originalnih. Spomenimo kondomate, koje bi socioekološki forum uveo svuda, pa i na fakultete i srednje škole. Ukratko riječ o tome da se krene sa akcijom postavljanja kondomata prvenstveno u gradu Rijeci i Primorsko-goranskoj županiji, zatim na teritoriju čitave Hrvatske. Najprije tamo gdje se bude moglo postaviti, na kraju s tendencijom da se postave, znači, u srednje škole i na fakultete. Smatramo da će se na taj način vršiti prevencija, znači širenja zaraznih bolesti prvenstveno kod mladih. Sa dvije tendencije, znači to je prvo da kondomi postanu, da se lakše do njih dolazi, i drugi da im se smanji cijena, jer smatramo da je njihova cijena sad neprihvatljiva i da bi vremenom trebalo njihova cijena smanjiti se čak na 1 kunu kako bi ona stvarno mogla biti pristupačna svima. Tu je i ideja o ekološkom taksiju. Ekološki prihvatljiva vozila, u početku hibridi, nakon toga planiramo da to bude električna vozila, znači da se puni punionica za električna vozila u sklopu toga u gradu Rijeci. Socijalni dio, zapošljavanje prvenstveno žena starijih od 50 godina, za koje smatram da su najugroženija, da tako kažem, populacija dio društva populacije, vezano uz zapošljavanje. Noćna smjena gdje žene malo teže će voziti, ljudi koji spadaju u kategoriju beskućnika, kako bi se njima omogućila resocijalizacija. Poštujemo ove programe prodaje uličnih svjetiljki na korzu i tako dalje, ali smatram da njima potrebno dati posao i da je posao najbolji način na koji će se oni moći vratiti u jedan normalan život. Posebnu ipak pozornost izazvao projekt revitalizacije školskog broda Galeb. Jedan projekat koji imamo koji se zove Jadrane, volim te, Jadrane, čuvam te, koji bi trebao staviti u funkciju brod Galeb koji se nalazi u Riječkoj luci, a s kojim, na žalost, da tako kažem, od raznih prijedloga da se da u rezalište, da ga se potopi, pa do možda pozitivnik da bude muzej, smatram da bi se njega moglo obnoviti, da bi on trebao ploviti jer je to njegova funkcija i najljepše ga je vidjeti dok plovi, u smislu da on postane ono što uvijek je bio, školski brod, ali u trećem mileniju brod koji će biti vezan za ekologiju. Na tom brodu bi se moglo održavati razne konferencije o zaštiti okoliša, o marikulturi u Jadranu, oceanografija. To je europski projekat gdje bi čitava Europa mogla na neki način koristiti se tim brodom i gdje bi, da tako kažem, generacije učenika, studenata europskih zemalja i svjetskih zemalja mogle na tom brodu provesti neko vrijeme. Smatram to odličnom promocijom hrvatskog turizma, jer svako onaj ko bi probao jedan dan u svom životu na tom brodu ploveći Jadranom i Sredozemljem, jer je Sredozemlje također ugroženo, on bi se sigurno uvijek vraćao i tu smatram da bi turistička zajednica trebala dati svoj obim. A bilo bi dobro da uz Galeba zaplove iz planova u stvarnost i drugi projekti Ekosocijalnog foruma. Tijekom drugog dana poslovne konferencije Hospital Days 2013. koja je otvorena u ponedjeljak u opatijskom hotelu 4 opatijska cvijeta, sudionici su prisustovali predavanjima i okruglim stolovima na teme kvaliteta zdravstvene skrbi, e-zdravlje, njega pacijenata i potrošnja lijekova. Organizator konferencije, softverska tvrtka IN2 Grupa, svojim BIS sustavom prisutna je u 34 bolnice, a Bionet LIS-om u 52 medicinsko-biokemijska laboratorija, što čini oko 60% hrvatskih bolničkih kapaciteta i 70% onih laboratorijskih. Iznimno sam zadovoljan ovom konferencijom. Naravno, postoje prostori za poboljšanje, ali činjenica da smo u drugoj godini konferenciji dobili potporu Ministarstva zdravlja i Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje, govore da smo već prošle godine bili na pravom putu, prepoznali jedan segment tržišta u kojem djelujemo već oko 20 godina u bolničkim informacijskim sustavima i napravili konferenciju specijaliziranu za bolnice. Hospital Days 2013. posjetilo je oko 350 sudionika iz hrvatske regije, profesionalaca i stručnjaka s područja informatike i zdravstva. Tematski je bilo jako dobro. To govorim iz razloga zato što su slični problemi i kod nas u Crnoj Gori, a i koliko imam informacije u ostalim zemljama bivše Jugoslavije, odnosno okruženja. Tako da ono što je ključno, što sam ja mogao zaključiti iz slušanja predavača ova dva dana od ministra gospodina Ostojića pa svih drugih preko direktora Fonda za zdravstveno osiguranje i svih drugih, jeste da je Hrvatska trenutno definitivno u jednoj krizi kada je zdravstvo u pitanju.
Branka Lasić, direktorica sektora za zdravstvo u IN2 grupi, istaknula je nužnost dovršetka informatizacije u zdravstvu i važnost ovakvih skupova. Mi smo relativno friški u ovakvim eventima, ovo je drugi put da tako nešto organiziramo, svaki put nešto novo uvedemo, svaki put mislimo da možemo sljedeće godine nešto bolje i ja vjerujem da će i biti. Ušli smo u ovo sa tom jedinom primarnom idejom da ukazujemo na probleme u stanju informatizacije hrvatskih bolnica i mislim da smo senzibilizirali cijeli ovaj skup decision makera o toj problematici i ja očekujem da će se stvari mijenjati. Partneri konferencije bili su T-com i Samsunga, službeno je zatvorena jučer kasno popodne. Tako su učenici 4. razreda Pulske talijanske škole mogli čuti što se nudi na Tršćanskom sveučilištu, koliko se studenata godišnje upisuje na njihove brojne programe, ali kakav je studentski život u tom talijanskom gradu. Rektor sveučilišta u Trstu u Pulu je stigao u društvo predsjednika izvršnog odbora Talijanske unije. Želim vam nešto kratko reći. Trenutno ste u fazi završavanja jednog važnog obrazovnog ciklusa i za nekoliko mjeseci život će vam se radikalno promijeniti. Želim istaknuti važnost nastavka školovanja, jer ćete na taj način sebi stvoriti bolju budućnost. Dodao bih da je sveučilište u Trstu jedno od najboljih na ovim prostorima, a Talijanska unija već godinama nudi stipendije za one koji se odluče studirati u Italiji. Naše sveučilište je blisko vašoj Talijanskoj uniji, a moj zadatak je pojasniti vam što znači studirati u Trstu. Tu je između ostalog i vizija onoga što moje sveučilište želi ostvariti u budućnosti. Kazao je između ostalog rektor Fermelja, nakon čega je iznio podatke o broju studijskih programa, broju studenata i docenata. Rektor Fermelja po struci je inženjer kemije, a trenutno osim rektorske funkcije, direktor je i škole za doktorski studij nanotehnologije. Ugledna profesorica Riječkog sveučilišta na kraju svoje znanstvene karijere u nasljeđe je ostavila sjajno književno djelo. U financijski teškim vremenima uspjela je uz pomoć izdavača i Filozofskog fakulteta realizirati san. Knjiga je predstavljena javnosti. Knjiga je zapravo jedna zbirka niza radova koji se tematski dijele na više cjelina, o čemu neću vas sada zamarati i duljiti s tim, ali u stvari su jedan presjek svih mojih dosadašnjih interesa. Počem od odnosa prema obitelji do smrti, umiranja, groblja itd. Tako da to je jedan veliki luk, ujedno i životni luk, a ujedno i moj životni, odnosno profesionalni luk, budući da ja upravo sam sada završila svoju profesionalnu karijeru i kao umirovljenica nastupam s ovom knjigom kao oblik, ajmo tako reći, radnog oproštaja od moje sredine. Knjiga koja je namijenjena prvenstveno mladim ljudima, studentima, u jednoj od šest cjelina govori o smrti. O smrti se isto nerado priča, ali sam htjela zaokružiti ukupnu moju zainteresiranost za sve što se u smislu književne obrade događa, a smrt je u tom smislu jedna eskamotirajuća, odnosno zabašurujuća tema koja međutim u našoj svakodnevici se stalno predmeće kao bitna tema. Jel? Autorica zadovoljna odrađenim poslom na stvaranju tog književnog dijela poručuje budućim čitateljima. Ne znam koliko sam postigla, ali stalo bi mi bilo da ako iko bude čitao poneke stranice, ne mora sve, da zamijeti kako stojim argumentacijom iza onoga što govorim. Jer sam sama bila suočena često puta kod zvučnih imena, velikih autoriteta, literature, povijesti, književnosti, književne kritike, filozofije itd. da mi se doima kako bez pokrića nešto govore. Odnosno, od mene očekuju podrazumijevanje razumijevanja, a ne daju mi za to argumente. Profesorica Bačić-Kajković ostavila je dubok trag u radu sa studentima Filozofskog fakulteta. Posebno je zanimljivo kod Danijele Bačić-Karković što tematizira i svjetsku književnost i hrvatsku književnost i lokalno onda rekli bismo riječku književnost i kod nje ne postoje velike i male teme, nego se svim temama pristupa s istim žarom, s istim analitičkim pristupom i nastoji uvijek dati jedno novo čitanje, jedno drugo čitanje, tako da nekim je autorima i nekoliko puta pristupala uvijek s drugim čitanjima.
O koliko zahtjevnoj i višeslojnoj knjizi je riječ potvrđuje i predstavnik izdavača. Knjiga skriva iza sebe cijeli niz drugih sadržaja, ona gotovo abisalno vuče, znači ona nije knjiga koja čitate lagano i jednostavno, ona od vas zahtjeva neka predznanja, zahtjeva od vas veliko čitateljsko iskustvo i to čitateljsko iskustvo vam pomaže zapravo da se u njoj lakše snalazite, ali ne samo da se lakše snalazite, da je to napravljeno kao nekakav autoričino poigravanje s čitateljem, nego radi se o nečemu drugome, radi se o tome da ta knjiga zaista zrcali jednu vrlo složenu sliku onoga što književnost jest, ono to temeljno znači traženje nekakvog smisla, to je cijelo vrijeme komunikacija, pričamo znači o knjizi koja komunicira vrlo intenzivno sa čitateljem koji je prosvjećen, koji razumije znači o čemu se priča. Roba s potpisom o književnosti drugom već je sada zaslužila kultni status. S obzirom na uloženi trud autorice kao ispunjenu dvoranu na samoj promociji, već sada zaslužuje komplimente. Za razliku od dosadašnjih izdanja ovogodišnja akcija Volim Istru, osim humanitarnog koncerta obuhvatit će i druge događaje, pa čak i one sportske. Centralni događaj će biti, znači koncert u dvorani Domu sportova Mate Parlov u Puli 7.12. A još su nam se javile i druge udruge s kojima mi surađujemo i drugi suradnici koji žele sudjelovati u tome. Tako da imamo Moja ulica, moja ekipa, nogomet koji će isto sudjelovati pod tim Volim Istru. Isto će se donirati neka sredstva na taj zajednički račun koji je već otvoren u stvari. Onda imamo inicijative iz Pazina, iz Poreća, iz Labina, iz Buzeta. Akcija će dakle okupiti cijelu Istru budući da je Pulska bolnica ujedno i županijska bolnica, dodao je Tomajić istaknuši kako će uskoro biti poznati broj humanitarnog telefona akcije, a u prodaju će biti puštene i ulaznice za sam koncert te bonovi za donacije u iznosu od 10 kuna. O imenima onih koji će nastupiti u Domu sportova javnost će pak biti naknadno obaviještena. Tatjana Tomajić zahvalila se pak svim sponzorima i donatorima, posebice Istarskoj županiji. Svjesni smo velikih potreba bolnice, dodala je, kazavši kako putem ove akcije žele poboljšati i olakšati rad kirurške ambulante. Kirurg Edo Matošević, voditelj abdominalne kirurgije 2, istaknuo je kako ljudi već dosta znaju o bolesti debelog crijeva, za koju je iznimno važna dobra dijagnostika i oprema, koja međutim s vremenom zastarijeva. Ova sadašnja naša oprema koja je relativno suficijentna, u ovom momentu postaje puno značajnija jer imamo puno veći dio mogućnosti da to adekvatno dijagnosticiramo. I jasno, uz adekvatnu opremu onda se i određeni postupci mogu efikasno izvršavati. A ako još uzmemo obzir da je danas intencija dnevne bolnice, dakle da se pacijent maksimalno kratkom vremenu obradi i da se napravi terapijski postupak, a da zato zapravo jako kratko leži u bolničkim uvjetima. Dodajmo i to kako organizatori akcije pozivaju sve zainteresirane da se odazovu bilo kupnjom karata za koncert, bilo bonova, imajući na umu da je dobro činiti dobro. Inače, u kirurškoj ambulanti Pulske opće bolnice godišnje se obavi od 450 do 500 pregleda, a od raka debelog crijeva oboli 100-tinjak osoba. I kod ove bolesti valja imati na umu da ju valja što prije otkriti i naravno što prije liječiti kako bi sam postupak bio što uspješniji. Zadnji dan ovog tjedna u Rijeci će osvanuti sunčan s tek slabom na oblakom. Temperatura će ujutro biti oko 16, a poslije podne 19 celzijevih stupnjeva. Puhat će vrlo slab jugozapadnjak. U Goriju pretežno sunčano uz malu na oblaku. Jutarnje temperature od 11 do 13, a dnevne do 15 stupnjeva. Puhat će slab jugozapadni vjetar. U subotu se vrijeme neće značajnije mijenjati, tek će ujutro biti nešto više oblaka na riječkom području, prema sredini dana razvedravanje. Temperature i dalje ostaju visoke, a slično nas vrijeme očekuje i u nedjelju samo sa više oblaka u drugom dijelu dana. U gorskim predjelima također ostaje vrijeme slično sutrašnjim, uz koji stupanj niže temperature, a niti nedjelja neće puno odstupati. U idući tjedan ćemo ući s kišom u drugom dijelu ponedjeljka, a posebice u noći na utorak, a utorak će biti i pljuskova praćenih grmljavinom na riječkom području, uz i dalje visoke temperature. U srijedu će se nastaviti nestabilno vrijeme s kišom. U Gorskom kotaru ponedjeljak će biti pretežno sunčan, tek se u noći na utorak očekuje slaba kiša. U srijedu će biti puno nestabilnije vrijeme sa više oblaka i kišom u večernjim satima.